Policijski službenici sinoć su obilazeći teren uz rijeku Kupu na širem području Vrbovskog pronašli 5 stranih državljana. Nedugo nakon toga policija u blizini pronalazi još jednu mušku osobu. Dolaskom djelatnika policije do te osobe, osoba je bila u besvjesnom stanju, tako da su joj pružili pomoć profesionalno i međutim u toj pruženoj pomoći pokušali su reanimirati, međutim osoba je preminula. Mi smo oformili ekipu ljudi koji su osposobljeni za spašavanje na divljim vodama i kojima odgovara opremu za to i prema informacijama smo sa policijom smo uspjeli locirati potez koji je potrebno pretražiti. Zbog nepristupačnosti terena uz policijske službenike u spašavanju su bili angažirani i vatrogasci. Kolege dotično, znači, je rekao od kuda je, znači iz Konga, jel, ono tako je on rekao, i da mu se brat utopio, jel, u stvari da je nestao, jel, u Kupi, koliko je on uspio razumjeti. Policija je u suradnji sa HGSS-om nastavila pretragu terena te je u rijeci Kupi pronađeno još jedno mrtvo tijelo nepoznate muške osobe. Te su osobe pokušale nezakonito preći državnu granicu između Hrvatske i Slovenije, ušli su u rijeku Kupu, međutim zbog padalina koje su bile prethodnih dana, rijeka Kupa je nabujala, bila je brza, hladna, tako da su te osobe nakon ulaska u Kupu osjetile da ne mogu dalje ići. Prema izjavama pronađenih osoba, svi su državljani Konga. U tijeku je utvrđivanje identiteta preminulih muškaraca i kriminalističko istraživanje nad preostalim pronađenim stranim državljanima.